Šta Interpol krije od Danki, misteriozna dešavanja u slučaju Danke Ilić. Žuta poternica Interpola za Dankom Ilić i dalje je aktivna. Ova poternica, koja predstavlja međunarodnu objavu za pronalaženje nestalih osoba, nije poučena sa zvanične i javne liste ove svetske policijske organizacije, a objavljena je još 31. Marta pre hapšenja osumnjičenih za ubistvo Srđana Jankovića i njegovog kolege iz Borskog vodovoda Dejana Dragijevića. Zašto Interpol nije ažurirao javne žute poternice, čije raspisivanje traže države minus članice i nije poznato? Možda je posredi administrativna greška ili zastoj u proceduri. Ili, možda, ova međunarodna policijska organizacija zna nešto više o slučaju devojčice sa cuclom, kako su Dankin nestanak nazvali mediji u Europi. Janković i Dragijević uhapšeni su 4. aprila i od tada se nalaze u pritvoru, dok se istraga i saslušanja vode u Višem sudu u Zaječaru. Njih dvojica su osumničeni da su 26. marta službenim automobilom Panda u Banjskom polju kod Bora udarili malu Danku. Njeno telo potom su ubacili u gepek vozila i odvezli se do divlje deponije koja je na putu za Bor. Tu su ostavili devojčicu. Njeno telo je dva dana kasnije prebačeno na drugu lokaciju. Tu su Dragijeviću pomogli otac Radoslavi i mlađi brat Dalibor. I njih dvojica su također uhapšeni ali i najmlađi Dragijević je preminuo u policijskom pritvoru u Boru. Istraga još nije utvrdila gdje je ta druga lokacija na kojoj je prebačeno Dankino telo. Istraga o devojčici se vodi u Višem sudu u Zaječaru. Do sada je saslušano više od deset svedoka. Iskaz je dao i osumničeni Dragijević, dok je Janković posle više od 60 dana čutanja odlučio da progovori. Ali njegov višesetni iskaz nije doneo ništa novo, osim što je osumničeni negirao da je ikada video Danku. S druge strane, njegov kolega je potpuno priznao učešće u zločinu. Nastavak istrage zakazan je za 5. jul kada će biti saslušano još troje svedoka, jedan iz Bora i dvoje iz Brestovačke banje.